Radimo s time još jedan model stambenog zbrinjavanja, a to je izgradnja montažnih drvenih kuća koje smo planirali i radimo ih uz domove umirovljenika i u Petrinji, i u Glini, i u Sisku. Takvih je kuća 166, praktično pri kraju su 74 u Glini i 57 u Petrinji, Sisak u izvođenju. Sisak će biti gotovo malo kasnije. Te će kuće isto tako već sada poslužiti za privremeni smještaj naših sugrađana koji su u mnogim stambenim jedinicama. Ovaj projekt radimo zajedno i financiramo, a izvodimo zajedno sa Sisačko-moslavačkom županijom. Sisačko-moslavačka županija provela proceduru utvrđivanja prioriteta za korištenje ovakvih montažnih drvenih kuća i kako one budu dovršene, mislim da će do kraja listopada biti Glina u potpunosti završena, vrlo brzo nakon toga i Petrinja, da ćemo useliti. Kad završi obnova kuća naših sugrađana koji su u ovim montažnim drvenim kućama, veće montažne drvene kuće poslužiti kao proširenje kapaciteta tih domova umirovljenika na području Sisačko-moslavačke županije. Evo, s današnjim danom je potpuno se završeno, opremljeno namještajem 60 takvih kuća, a svaki dan jasno se dovršava cijeli taj projekt. Bili ste s nama, čini mi se, neki od vas puno puta na toj lokaciji, evo to je, ovo je Glina. Praktično vidite da još samo ovaj zadnji red kuća i on pokriven, ali još nije stavljen pokrov na njega, tako da je gotovo u cijelosti i taj dio završen. To su također iznimno kvalitetno uređene stanovi, čak i naši će korisnici imati s tražnje strane, oni koji to budu htjeli i vrt, mogu se malo baviti da se tom poljoprivredom, tako da je to napravljeno, čini mi se baš po mjeri taj cijeli projekt naših sugrađana koji su trenutno bez obnovljenih vlastitih kuća. Izgradnja više stambenih zgrada iz operativnog programa konkurentnosti kohezija se polako privodi kraju za lokaciju Petrinja i za lokaciju Glina. Ukupno je tu 12 višestambenih zgrada. Cijeli projekt je 20 višestambenih zgrada sa 308 stanova, a ovdje je pri kraju prvih 12 višestambenih zgrada sa 180 stanova. I sinoćni mali sastanak i dobili smo najnoviju informaciju oko i Petrinje i Gline. Mi mislimo da će tijekom studenoga u potpunosti biti završeno i početi će useljavanje u ove zgrade na području Gline i Petrinje, a kako su ostali 12 višestambenih zgrada na području Banovine kasnije uvođene izvođenje, tako će i sukcesivno se i ostale lokacije na području i Gline i na području drugih općina na području Sisačko-moslavačke županije polako dovršavati. Krajnji rok je, čini se, jačan ožujak iduće godine, ako ne bude probijanja rokova, znam da neće biti, ili ako budu, da neće biti baš duga. Ovo su vam prilike jedan pregled zgrada u Petrinji i stanova koji se nalaze u tim višestambenim zgradama. Ono što smo zakonom predvidjeli, programom za stambeno zbrinjavanje osmislili, to je izgradnja novih 36 višestambenih zgrada na području Sisačko-moslavačke županije. Kad sam govorio od onih 20 financirani iz operativnog programa konkurentnosti kohezija, oni su se isključivo odnosili na područje posebne državne skrbi, što grad Sisak nije. A naš program ide malo širi od tog projekta koji je financiran iz operativnog programa konkurentnosti kohezija i odnosi se na cijelo područje Sisačko-moslavačke županije, gdje bismo izgradili 36 višestambenih zgrada, rekao sam, sa ukupno 672 stana. Vlada Republike Hrvatske temeljem programa već je donijela odluku za izgradnju njih 28, još nam je 8 preostalo donijeti odluku na vladi, jer se moraju od toga ispuniti pretpostavke u imovinsko-pravnom smislu i u dogovorima sa jedinicama lokalne samouprave.